Tijekom veljače u Gradskom muzeju Vukovar, smještenom u dvorcu Elc, bit će otvorena izložba profesionalnog karikaturista i jednog od osnivača Hrvatskog društva karikaturista Petra Pismestrovića. To je samo dio bogatog izložbenog programa koji nas očekuje. Među ostalima svakako izložba Tomislava Ostoje, koji je kao kipar zapravo vrlo poznat Vukovarcima, s obzirom da se njegov spomenik Domovinskom ratu nalazi u krugu ratne bolnice u Vukovaru. No ovoga puta predstavit ćemo njegove slike i manje skulpture koje je radio u posljednjih 10 godina. Osim toga, uskoro će se svi posjetitelji Gradskog muzeja Vukovar moći diviti i ostvarenjima svjetski poznate mađarske tvrtke iz Pečuha. Izložbom keramike Žolnaj, koju ćemo napraviti u suradnji sa Muzeom Slavonije, gdje se trenutno nalazi, ali i sa Generalnim konzulatom Mađarske i isto tako sa Muzeom Žolnaj iz Pečuha. Posjetitelje očekuje i izložba realizirana u suradnji Ministarstva kulture i donatora, koja se pridružuje zbirci Muzej Vukovara u progonstvu. Koja je nastala u vremenu kad smo bili u progonstvu i kada su se više od 400 umjetnika iz Hrvatske i Europe uključili u tu donaciju, stvarajući tu izuzetnu zbirku. To je jedan od grafičara sa Maržija, kojem ćemo također otvoriti izložbu već početkom mjeseca ožujka. Nakon toga uslijedit će i izložba licitarskog umijeća radionice Ranogajec iz Osijeka, s kojom Gradski muzej Vukovar surađuje dugi niz godina. Tako su se i na temu Svi naši anđeli opet pojavljivali proizvodi ove licitarske radionice, ili Vukovarska bijela golubica, ili Vukovar u srcu, što je stvorilo tu jednu veliku povezanost. Biće nam izuzetno drago pokazati 20 godina rada jedne od vrlo rijetkih zapravo radionica koje se još nalaze na ovom području istočne Hrvatske. Osim predstojećih izložbi, Gradski muzej Vukovar u stalnom postavu čuva više od 2000 eksponata iz preko 10.000 godina prošlosti našeg kraja, a koji se mogu razgledati svakoga dana osim ponedjeljka od 10 do 18 sati.